Ovo je jedan od najvažnijih videa koje ćete pogledati u ovoj godini, stoga pomno pratite zbog čega je Bitcoin najbolja investicija i 5 razloga zbog kojih smatram da u budućnosti možemo očekivati puno veće cijene svih kriptovaluta. Vi ste na YouTube kanalu Svijet kripta, ako još uvijek niste, pretplatite se na kanal i nakon ovog videa pogledajte i ostale videe koji su već objavljeni. A sad krećemo sa glavnom temom videa, a to je 5 razloga za ulaganje u kriptovalute. Naravno, postoji ih još mnogo, ali izdvojio sam 5 glavnih zbog čega smatram da će upravo kroz narednih 2 godine doći novi bull market bez obzira na sve na tržištu i zbog kojih smatram da je ovo ulaganje trenutno najbolja investicija što se tiče omjera rizika i potencijalnih dobitaka. Prvi razlog je nova tehnologija koja mijenja svijet. Blockchain je nastao 2008. Bitcoin je samo prvi produkt te tehnologije, a nakon njega dolaze neke nove kriptovalute, novi blockchainovi, novi sustavi i nove stvari. Tu je došao sad i NFT koji može opet tokenizirati razne stvari, može ukloniti posrednike, može totalno promijeniti svijet ako ova tehnologija bude ono što bi trebala postati. Ethereum nakon Bitcoina kao glavna kriptovaluta i blockchain, a nakon toga imamo i mnoštvo drugih. Sve ove kriptovalute trenutno žive u hajpu, još je pitanje koje će od njih opstati, jer svjedočili smo već kroz proteklih nekoliko desetljeća, razne kompanije su bile jedno od najpopularnijih da bi na kraju propale, recimo u dotcom bablu 2000. godine. Mnoge internet kompanije su bile visoko vrednovane, a zatim su kroz koju godinu propale, dok su neke poput Googlea, Amazona i Microsofta i sličnih uspjele napraviti totalnu revoluciju i ulagačima donijeti enormne profite. A to ćemo svjedočiti ovdje jer stvarno ima previše blockchainova i neće svi uspjeti jednostavno, bit će tu velikih problema, ali trenutno u narednih godinu dvije vjerujem da u bull marketu većina ovih kriptovaluta će bumati i napraviti čuda. Tako da, ako vjerujete u ovu tehnologiju, ako vjerujete u ovaj potencijal, pogotovo nakon ovih padova banaka i svega, Bitcoin dokazuje svoju svrhu, nastoji upravo 2008. to jest 2009. nakon pada svih banaka, krize i svega, Bitcoin je novac u rukama ljudi i zbog toga smatram da ova tehnologija ima potencijal, da ovaj market cap je smiješan i da ćemo za 10 godina gledat u ovo što je bilo i smijat se doslovno kako je nešto takvog potencijala vrijedilo samo 1 trilijun, vrijedilo manje od jedne velike svjetske kompanije poput Apple-a. Tako da, to je prvi razlog. A drugi razlog je inflacija. Inflacija i Bitcoin. Šta je inflacija? Pad vrijednosti novca, kupovne moći novca. Razlog tome je svo ovo printanje novca i sve koje se desilo u posljednje 2 godine. A tu se spominje i čak da je 80% dolara isprintano u zadnjih 2 godine. Tako da, ako je postojalo 100 trilijuna dolara, sada postoji 180 trilijuna dolara. Stvar je isto, njihova cijena raste, samim time cijena Bitcoina trebala bi rasti. Inflacija je znatno u porastu, vidimo da je u downtrendu, ali to ne znači ništa jer se već desio veliki porast. Svjedočimo tome i mi tu u Hrvatskoj i ljudi u Americi i svugdje. Znači, nešto što je pre 5 godina koštalo 5 kuna, danas košta 10 kuna. Samim time cijena Bitcoina, cijena zlata, cijena nekretnina je u porastu već godinama. Cijena polovnih auta je u porastu, pogotovo nakon krize sa čipovima i nedostatka novih automobila. Uzmimo u obzir da je sad Bitcoin na 25.000 dolara. 2017. kada je bio na 20.000 dolara, to je vrijedilo doslovno kao što bi sad bilo da je na 40, a možda sam malo i rekao. Tako da, trenutna cijena od 25.000 dolara možemo usporediti tu sa nekom cijenom od 15.000 dolara. To je na istoj vrijednosti. Danas je sve skuplje. Tako da, vjerujem da sve ono što se predviđa, što ja predviđam, da bi cijena u sljedećem bull marketu mogla biti 80 do 100.000
Vjerujem da bi to lako se moglo i preći s obzirom na inflaciju i sve, tako da inflacija će sigurno donijeti do nekog porasta cijene i uz to uzmimo u obzir sad pad banaka, pala je Silicon Valley Bank, novac bi se trebao krenuti štampa, tako da će to biti još veća inflacija, još više dolara, a sve to naravno doprinosi i novim počecima koje smo svjedočili i tu negdje oko 2020. kad je Amerika krenula štampa, dolari će lagano i tada je krenuo novi bull market svega, ne samo Bitcoina, nego svega. Tu je povijesni ciklus, znači povijesni ciklus koji Bitcoin prati od samih početaka, bull marketi koji se dešavaju u prosjeku svake 4 godine nakon halvinga, bez obzira na krizu u svijetu, bez obzira na sve, ja stalno napominjem da je tu market cap 1 trilijun, da je to zanemarivo, da unatoč krizi, recesiji, Bitcoin može pratiti svoje cikluse, naravno to ne mora znači da će biti, ovo nije financijski savjet, ovo je informativnog, zabavnog sadržaja, ali ja vjerujem da ćemo svjedočiti bull marketu u narednih 2 godine, to jest u 2025. da možemo imati pik. Vidimo RSI faktor da je u porastu, što je bullish signal, uz to da pogledamo i evo ovaj graf. Znači, ovo tu je označeno kada je Bitcoin krenuo u rast, bez obzira na to da li su dionice rasle ili nisu. Tako da tu vidimo opet da S&P 500 nije nužno glavni pokazatelj Bitcoina, jer Bitcoin se može odvojiti od njegovog trenda. Također, trenutno smo u plavoj zoni, što označava dno marketa, barem je u prošlosti, i početak rasta. To je još jedna zanimljiva stvar, taj Bitcoinov ciklus, ja vjerujem da će ga popratiti i ponajviše se naravno nadam, ali također smatram da smo mi trenutno u ovoj godini, pa da će u naredne, u 2024. i 2025. tek biti ovaj pravi bull market, ono što svi čekamo, one 2 godine totalne euforije, kad sve raste, kad se budite i razmišljate da je najbolje doba godine. Tu je dalje promjena generacija ulagača, to jest, prijašnje generacije ulagale su u zlato, pa su ulagale u nekretnine, pa su ulagale u dionice, a današnja generacija ulaže u kripto. Još jedna bitna stvar kod te promjene, prije su ljudi mogli ulagati samo velike novce. Prije, ja evo tu u Hrvatskoj, općenito na Balkanu, ne vjerujem da znate puno ljudi koji imaju 60-70 godina, a da su ikad kupili dionicu ili nešto. Danas sa kriptom može ulagati svako. Može ulagati čovjek od 60 godina, može ulagati netko od 18 godina. Tako da, s te strane, vjerujem da će kripto pridobiti masu ulagača, mijenja se cijela ta svijest u svijetu. Sve više djece od 15 godina već krene razmišljati tako kako da obrnem neku lovu, krene učiti ovo. YouTube je pun financijskih savjeta, sve više love u svijetu, moramo biti svjesni, cijene su skuplje naravno sada, ali novaca ima, tako da to može uzrokovati porast cijene. Ja vjerujem da će kripto biti jedna od glavnih industrija u budućnosti, jer osim nove tehnologije, nudi mogućnost svakom da uloži makar 1, 2 dolara ili 100, 200 ili 5000 ili koliko želi. Znači, s dionicama se to ne može. I dan danas ima tu Revolut, ima raznih aplikacija, ali vi preko tih aplikacija samo ulažete u dionicu preko aplikacije. Znači, ako aplikacija, firma propadne, vi ste izgubili sve, niste vi vlasnik dionice, vi ste samo vlasnik od njih, njihove dionice neke. Tako da ako ćete ulagati preko banke u dionicu, tu je neka kupnja dionice puno skuplja kao i prodaja i zbog toga masu ljudi ne ulaže. A za kraj, peti razlog, nadam se da je peti, je što je već previše mainstream. Previše je mainstream, tu su sve firme koje integriraju sad Amazon, ulazi u NFT, Facebook je već promijenio ime u Meta, Metaverse postaje sve više, firme investiraju, Tesla, tako da veliki fondovi, tu su BlackRock, tu je razni fondovi, zbog toga mislim da kad nešto već uđe u tako puno u mainstream, kad puno ulagača ima, a na ovako malo market capu nema se previše šta govoriti o tome da li će uspjeti ili ne,
ovo već pokazuje puno veću sigurnost ulagačima nego recimo 2017. jer danas već je to em što je 4 godine više, 5, a em i zbog toga što je investicijski fondovi velike firme i sve u kriptu, tako da s te strane nudi i veću sigurnost. I to bi bilo to, evo, ako vas sviđa vam se video, pretplatite se na kanal besplatno, idemo do tih 1000 subscribera da stignemo i tu brojku, taj cilj. I naravno, vidimo se u sljedećim videima, budite slobodni komentirati video, napišite ako želite neku kriptoanalizu i slično. I vidimo se u sljedećem videu.